zemlje. Idemo osloboditi zemlju. Pitaću Vladimira sad. Idemo osloboditi zemlju od tajkuna, od korumpiranih političara, od bankara, idemo... Čekaj, ali nema besplatni termin. Na sučeljavanju im reći šta ih ide pred svima, da ih osramotim. Šta bi da budeš izabran za predsjednika Republike napravio prvi korak? Ako ti se javim, ako ti se javim, napraviti sjajno savjetnička predsjednika. To je ona ekipa od 50 ljudi u uredu. To su vam savjetnici za ovo, za ono, za promet, za znanost, za diplomaciju itd. To je dakle prva institucija koju treba uspostaviti kvalitetno. A šta bi kao prve korake kao predsjednik države napravio? Htjelo bi smijeniti dosta kadra u tajnim službama, nešto u vojsci, nešto u diplomaciji. To su direktne ovlasti. Kako bi rekao koga je postavio Mesić, kako bi vidjet ću, ako ti se ne javim ništa, neće ništa, ako budem ti se javio, onda... Šta razmišljaš? Da li treba, kao za vrijeme 91. 92. formirati glavni stožer za vojsku, glavni stožer za gospodarstvo i glavni stožer za diplomaciju, i to gospodarsku diplomaciju prije svega? Treba naravno ići na takvo grupiranje zdravih snaga unutar takvih stožera. Ali nisam ja Tuđman da imam tolike ovlasti. Znači ja mogu nešto na divlja, evo reći, organizirati i to ću napraviti. Okupiti sve naše znalce u takve stožere i da... Kriterije za izbor njih? Kriteriji moraju biti moralni, jedan, i vješti, dakle sposobni onome što znaju specijalisti, dva. Koji ti je motiv da si se kandidirao? Da sam kazao. Prekao ti je. Či zaboravio? Kao su boji zemlje od tajkuna, bankara, mafijaša. Prvo ne daje da žije. Dobro. Sad nemoj snimati.